Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dozva Isus dvanaestoricu svojih učenika i dade im vlast nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. A ovo su imena dvanaestorice apostola. Prvi Šimun, zvani Petar, i Andrija, brat njegov, i Jakov, sin Zebedejev, i Ivan, brat njegov, Filip i Bartolomej, Toma i Matej Carinik, Jakov Alfejev i Tadej, Šimun Kananaj i Juda Iškariotski, koji ga izda. Tu dvanaestoricu posla Isus uputivši ih. K poganima ne idite i ni u koji samarijski grad ne ulazite. Pođite radije k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Putem propovjedajte, približilo se kraljevstvo nebesko. Dragi brate, još draža sestro, kao što znate, mi unaprijed snimamo ova videa, ali ovaj video vjerojatno gledaš nakon što smo evo proživjeli parlamentarne izbore u Lijepoj našoj. Ne mislim ovdje govoriti o politici, ali vidim da ima jedna lijepa paralela sa današnjim evanđeljem i zato bih htio iskoristiti kako bismo evanđelje još ljepše doživjeli, razumjeli. Isus predstavlja svojih 12 kandidata. 12 kandidata s kojima ne želi vladati u jednoj, ovoj ili onoj državi, nego 12 kandidata preko kojih želi osvojiti ovaj svijet. I kaže ovako, u prvom redku smo čuli da im je dao vlast, dozvao je dvanaestoricu, da im vlast nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. Važno je da to ne shvatimo onako predoslovno u smislu da su oni dobili samo vlast za to i sad znači apostoli su samo i ništa drugo nego egzorcisti i nekakvi izliječitelji, iscijelitelji. Da, i to. I apostoli su činili čudesa, a čine ih i mnogi vjernici i danas po vjeri u Krista. Da budem iskren, jeli, uvijek liječi i čini čudesa Krist, a mi smo samo ti udjelitelji tih milosti, oni kanali preko kojih Gospodin želi i djeluje. Ali što je bitno? Kako Isus čini te stvari? Evo, kad je Isus jeli, izgonio zloduhe, kad je Isus liječio, kako je on to radio? Jer očito to što je on radio, tu svoju vlast, on predaje apostolima. Kako je on to radio? On je to činio svojom riječju, ali isto tako i svojom prisutnošću. Drugim riječima, ovo što Isus, što ovdje nam govori Matej, da su oni dobili vlast izgoniti zloduhe, to su efekti. To su posljedice one snage koju im je Isus dao. A snaga, o tome govori ostatak evanđelja, je to da su oni tumači riječi Božje i da su oni znak njegove prisutnosti. Gdje vidiš apostola, bez obzira koliko on sad bio drag, mio, veseo, pričljiv, nepričljiv, zanimljiv, dosadan, on je znak prisutnosti Kristove. Sigurno da smo svi mi apostoli, svaki od nas koji je kršten, pozvan raditi na svojoj svetosti, na usavršavanju svojih kreposti, vrlina, da budemo što sličniji, što vjerodostojniji svjedoci te njegove ljubavi i prisutnosti, ali njegova vlast nije nužno vezana za našu krhkost. Što više sveti Pavao kaže, što je posrednik gori u smislu apostola, što smo mi nekako slabiji, to više do izražaja dolazi njegova milost, njegova snaga i da ta stvar, da ta stvarnost, to Božje djelo, navještanje kraljevstva Božjega i ta čudesa koja se eventualno događaju, ne ovise o nama, o našim nekakvim osobinama, hrabrostima, snagama, nego upravo o Kristovoj prisutnosti. Ovo su imena dvanaestorice. Uvijek mi je predivno i ohrabrujuće kako Matej bez ikakvog zastajkivanja navodi svu dvanaestoricu koji nisu bili ni najbolji, ni najfascinantniji, što više zadnji je izdao Isusa. Izdao ga je kako? Pa zato što je izdao njegovu molitvu, izdao je njegovu prisutnost, izdao je Božju riječ. A efekt je bio križ po kojem je Gospodin pokazao još veću ljubav, još veću snagu. Drugim riječima, pretpostavljam da među vama, draga braćo i sestre koji ovo slušate i gledate, ima i oni koji su osjetili neki poziv, dobili neko poslanje koje, vjerujem, možda se osjećaš često i izdaješ svojom nesavršenošću, svojim slabostima. Ne boj se.
dopusti križu gospodinovu da te otkupi, da te njegova krv opere i vodi do Uskrsa, a onda je tako i do vječnosti. Svako ti dobro, doživi Isusa i navješta evanđelje do na kraj zemlje. Matej nam u današnjem evanđelju govori da Isus imao 12 subscribera na početku evanđelja, pa čuj, danas imaš priliku da ti postaneš jedan od njih. Samo hrabro, subscribe-aj, lajkaj, share-aj, pozdravljaj, navješćuj evanđelje. Bok!